To je bilo vrlo popularno, pogotovo u srednjem vijeku. Kratje željezo bilo vrhunski proizvod. A ovdje imate priliku vidjeti i prikaz kovanja određenih alatića i napravica koje su služile u ono doba. A mogu poslušiti i danas. Dakle, tu je kovačnica. S druge strane dvorca imate srednjovjekovne zabavne igre. Dakle, pogledajte, odpeljete djecu pogledati kako su se nekad igrali klinci, a i odrasli u trenucima dokolice, s obzirom da prije nije bilo struje, onda su noći bile duge, pogotovo zimske noći, i oni su se igrali kao i danas na kompjuterima i mobitelima, tako se nekad igrali i zabavljali. Možda čak i bolje jer su bili ovoga skupa za stolom, a nisu bili razdvojeni. Pa i to je jako zanimljivo za pogledati, a možda dobite i kakvu ideju. Isto tako imate i prikaz lijepog pisanja. Mislim da vam mogu i napisati uz neki dobrovoljni prilog i napisati neke stvari koje si zaželite. Sve se to tu okolo ove kule i oko međugradskih zidina i u samom gradu događa. Pa iskoristite priliku, a ako hoćete pucati s lukom i strijelom i samostrelom, onda vam je na ovoj sjevernoj strani Medvedgrada, dakle tu iza ove najveće zgrade, malo više gore, ako se popenjete, je jedan kutak gdje se puca lukom i strijelom, kak se nekad pucalo. Ja sam sigurno zaboravio još neke stvari, a pogotovo sam zaboravio stalnu postavu muzejsku i multimedijalnu ovdje na Medvedgradu, a to se po ovim koje kakvim prostorijama, ako malo istražite, da vidjeti. Evo, zabavite se, imate s čim, a za velim jedno pol sata kreće nam prva runda viteškog turnira u čast Crne Kraljice.